nama je Karlo Kamenar koji je u nedjelju s Hajdukom imao svoj debi u momčadi Osijeka. Bilo je sjajno, 4-1 pobjeda bijeloplavih, jedan sjajan uvod u oči onoga što nas čeka u Glasgowu. Pa je, evo, jako sam sretan zbog debija za moj novi klub. Isto tako sam još sretniji zbog te pobjede. Mislim da je bilo jako važno ući prvenstvo sa tom pobjedom. Brzo smo se vratili nakon primljenog gola i usmjerili utakmicu u našu korist. Izgledalo je jako dobro, ali bilo je dobro i u onom prvom ogledu sa Škotima u Gradskom vrtu, bez obzira što rezultat nije bio zadovoljavajući. Pa je, bilo je dobrih stvari u toj utakmici, osim toga eto, primljenog gola koji smo vježbavali na jutarnjem treningu, eto, dogodio se. Ali mislim da je bilo dobrih stvari, puno smo stvarali prilika. Isto tako protiv Škota smo isto, mogu reći, odigrali dobro, ali eto, taj rezultat nije došao na našu stranu. Nadamo se da će biti bolje i uspješnije u četvrtak navečer. Očekuje vas 50.000 gledatelja na Ibroxu. Pa je, mi moramo otići tamo, vjerovati u sebe da možemo napraviti dobar rezultat i proći dalje. Mislim da nakon ove pobjede protiv Hajduka smo dobili na samopouzdanju i možemo tamo otići odigrati dobru utakmicu.